ser desse ao final. Kad oni vide ovakva kola, reće oni, oni imaju bolja vozila nego mi. Da je bolje da ju snim. Nadam se da ćemo vrlo brzo i doći do samog cilja i da će naš narod u Goraždanskoj enklavi osjetiti slobodu. Ova linija tu oko Trnova i ovamo prema Sarajevu. Sarajevo ovdje, Goražde tamo. Svi putevi vode ka Goraždu i ka Sarajevu, odavde sa ovih pozicija gdje smo mi sada. I tako će se dalje ići. I dosta nekako.